Čime se ti baviš? Ja se bavim energetskom medicinom. Ja sam čovjek koji je pripada modernoj generaciji. Mi ćemo to kazati sada bioterapeuta. Bioterapeut je osoba koja se bavi liječenjem ljudi sa energijama. Ja dolazim iz tog miljeja i bavim se tim točno ovako kako ste vi kazali zadnjih 15 godina. Isključivo samo to radim, profesionalac sam. Bavim se i edukacijama. Kod mene je moguće doći na iscjeljenja bioenergijom. I moguće je isto tako doći i učit bioenergiju, kako da se nauči da se može čovjek baviti drugim ljudima, prilagati svoja znanja na druge ljude, da im pomogne u ozdravljenju, u liječenju ljudi i iscjeljenju.